Opet sam si uspjela prekinuti video, evo treći, to ne znam zašto mi ograničio ovo snimanje. Dobro, uglavnom, znači možete i piti sokove svako 2 sata, slobodno. Znači, krećemo s limunadom, nakon toga možete piti neki cjeđeni sok, suplementaciju, većinom koristimo, a o tome ćemo u drugom videu, jer kad bude vrijeme za suplementaciju, koristimo uz ove sokove. I u jednom soku možete slobodno sve suplemente koji idu u to vrijeme, oni ne mogu si mijenjati kemiju ako ih uzmete u isto vrijeme. To je to, za početak možete kombinirati jednu do dvije vrste voća za ove cjeđene sokove, a zatim po loku uvodite razno voće i povrće koje možemo cijediti. Možete cijediti povrće skupa sa voćem slobodno. Ljudi koji imaju bolesti kože, kožne bolesti, računajte na to da na samom početku će vam se malo pojačati simptomi, jer je i logično s obzirom da voće krene mlatiti sve ove patogene, tako da se više od toksina otpušta i onda vam više izlazi preko kože pa se više i derma oštećuje. Ali to bude kratkotrajno i onda potpuno nestane. Derma se obnavlja i onda vam se koža potpuno obnovi i nestanu vam sve ove vanjske. Tako da se ne prepadnete i zato sokove, vi koji imate kožne poteškoće, uvodite ih polako i različite vrste voća uvodite polako, ja, nemojte naglo. Dobro, mislim da manje više, dobro, nemojte zaboravljati šumsko voće. Iako možda ne živite po šumama gdje možete brati šumsko voće, nemojte ga zaboravljati. Ledo ima super zaleđeno šumsko voće, pogotovo borovnice. Borovnice su nevjerojatno ljekovite. Osim što vuku teške metale vani, ljekovite su nevjerojatno. To su male riznice zdravlja. Tako ja imam običaj uzeti recimo paketić malina zaleđenih, paketić zaleđenih divljih šumskih borovnica i onda ih pustim da se malo odlede, još da budu onako ledene. I onda iscijedim hrpu jabuka, ubacim recimo na litru soka od jabuka ubacim, pa 1/3 vrećice ili pola vrećice malina i cijelu borovnicu. I to mi bude recimo na litru mi je to nekakav omjer, a vjerujte mi to ne možete prestati piti, jer toliko je ukusno da imate potrebu samo piti, piti, piti. I onda ostali dio malina iskoristim za drugi sok, također sa citrusima se dosta dobro složu, možete sa narančama miješati i tako. Nemojte samo piti naranče i mrkvu. Ja kad sa to ljudi mi dođu, jo mi mjesec dana već na dijeti pa ne vidimo neke velike promjene. Pijete sokove, pa pijemo, ja što pijete? Pa većinom samo naranču i mrkvu, ma zašto? A sve pijete što možete cijediti, sve cijedite. Jedne lubenice dobijete 3 litre soka za tren. Šteta da ne iskoristite ovo vrijeme. Također kelj, blitva, špinat također se mogu cijediti, sve lisnato se može cijediti na način da ga prvo pazite na pesticide, gulite voće, povrće, tanke kore, ovako kelj, špinat, tipa lisnato koje je polje zalijevano sa pesticidima, herbicidima i fungicidima, ja ga ne bi koristila uopće. Možete ga, ako ga već kupite u dućanu, potopiti u zeolit. Ostavit ću vam i link za kupnju zeolita i u prahu i tekućeg ako želite. Na žličicu, na recimo litru dvije vode, možete žličicu zeolita u prahu i potopite u tu otopinu povrće, a jedno pola sata barem. I zeolit će povući većinu ovih otrova na sebe, tako da možete cijediti. Mičite srednju žilu da vam ne bude gorak sok ako cijedite lisnato. Ali bilo bi dobro da tražite OPG-ove koji ne koriste uopće pesticide i herbicide. Evo ja ovdje imam jedan koji ne koriste ništa, niti je na toj zemlji su korišteni prije herbicidi i pesticidi savršeno zdravo i od njih uzimam svo povrće, čak i voće, evo sve što mogu, niti je cijenom su nešto drugačiji, nisu ništa puno skuplji od dućana, a sve dobijem, čak se više ne mučim saditi ni svoj vrt pored njih. Tako da tražite, imaju ovi OPG-ovi i tražite i kupujte proizvode koji su domaći. S time i pomažete naše male proizvođače i pomažete ljudima koji se stvarno trude roditi zdravo. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče same prehrane.
Vjerojatno vas zanima što jesti za doručak, to bude najtragičniji dio. Što doručkovati? Znači, za mene idealan doručak jest pečeni krumpir i batat u kombinaciji na pek papiru s malo soli, s malo origana, bez masnoća, bez ičega, na 250, jedno 40-45 minuta i sječete krumpir na komade, na fete, ja, i sječete batat. Možete dodati luk ako želite i češnjak i bocite ih peći također i onda kad se ispeče, lijepo to se izgnječite u jednu smjesu. Znate kako ovo bude ukusno? Također ne možete prestati jesti. Savršena vrsta doručka. Bez masnoća, krumpir je izrazito ljekovit. Batat je nevjerojatno ljekovit. I ovo je dobro, luk, češnjak, origano. Za doručak već ste ovo napravili ogromnu uslugu tijelu. Zobene pahuljice sa zobenim mlijekom, s medom. Zašto ne? Ja? Možete dodati sve vrste suhog povrća. Možete jesti sušeno povrće, ali nemojte sušeno voće. Nemojte kupovati ovo sušeno na dimu. Ja? Tako da izbjegnete iz te strane otrove. Ali ko vam brani koristiti sušeno voće? Možete ga koristiti u smutijima i ovako ujutru sa pahuljicama. I tako možete raditi svoj vlastiti kruh. Evo, dala sam priručnik sa receptima za izradu kruha po protokolu u grupi možete preuzeti iz datoteka, možete kruh. Znači možete roditi sve vrste kruha i koristiti sa nekakvim namazima, voćnim, zdravim i tako. Dosta za ovaj put, vidimo se u sljedećem videu.